Hvala gospodine predsjedniče Sabora. Je li Hrvatska zemlja u kojoj postoji pravda? Udariš dijete na pješačkom, budeš kažnjen. Voziš bez vozačke dozvole, budeš kažnjen. Zloupotrijebiš moć, ovlast i položaj da špijuniraš suprugu, ljubavnicu, budeš kažnjen. Imaš sukob interesa, osiguraš nekome posao koji platiš javnim novcima, a za uzvrat dobiješ skupi auto za male novce. Ili recimo isto tako osiguraš nekome posao, pa ti ta ista firma gradi kuću, budeš kažnjen ili kažnjena. To bi možda bilo u nekakvoj pravednoj zemlji, ali u Hrvatskoj tome naprosto nije tako. U Hrvatskoj ako si član HDZ-a ili ako si u kumskom ili u poslovnom odnosu sa nekim tko je član ili članica HDZ-a, ne budeš kažnjen, nego na primjer budeš ministar ili zastupnik u Saboru. Tome je tako zato što Hrvatska nije pravedna, nego oteta država. U Hrvatskoj sukob nije između onih koji su politički lijevo i onih koji su politički desno. Sukob je između onih koji su Hrvatsku oteli i zloupotrebljavaju je za vlastitu korist i svih ostalih građanki i građana koji u Hrvatskoj žele živjeti, ali u njoj mogu samo životariti. Životariti jer ako nema pravde, ako zakoni ne vrijede jednako za sve, ako te tjeraju da radiš dulje za manje novaca, ako si ne možeš priuštiti krov nad glavom jer eto, živiš u zemlji u kojoj 62% ljudi radi za plaću manju od nacionalnog prosjeka, to nije život. To je životarenje. Građanima ovdje želim poručiti da se stvari neće promijeniti same od sebe. Nema mesije u politici koji će se pojaviti i spasiti nas. Moć je na kraju dana uvijek u rukama građana. Pasivnost, neizlaženje na izbore uvijek su bili u interesu upravo otimačima Hrvatske. Korumpiranima, onima koji se ponašaju kao da su iznad zakona. Promjena počinje izlaskom na izbore. Svaki izbori su zapravo civilizacijski referendum, a pitanje na tom referendumu glasi: želite li život ili životarenje? Hvala.